Pozdrav svima, evo jedno pojašnjenje, dobio sam dosta pitanja i želim vam sad na jedan drugačiji način objasniti zašto je ovo uh, top stvar. Zato ste me pitali što ako Aplikacija propadne, što ako ne bude više na marketu, što ako se dogodi nešto sa aplikacijom ili s vašim telefonom, da li je ovaj novčanik siguran i želim vam sada u par crtica pokazati o čemu se radi. U jučerašnjem videu već sam rekao volet uh, ispod 40 eura koji se može naručiti brutalna priča. Zašto je priča još brutalnija nego što sam objasnio u prvom videu, sada ću vam objasniti u ovome drugome i uzet vam par minuta vašeg vremena. Treba mi tabla, zato jer ste me pitali što ako se dogodi da aplikacija padne i da prestane sa radom što se tada događa što ako Sutra padne atomska bomba i od, ovaj od App Store prestane funkcionirati. Ne možete više ni skinuti na App Store, -u. trg play, Google play, sve nestane jednostavno. Zašto je i dalje sve sigurno? Zašto su vaše kriptovalute i tada na sigurnom. Već smo prošli onu priču da se novčanik otključava na način da vam treba aplikacija na vašem mobilnom telefonu, da vam treba kartica. Kartica i Treća stvar da vam treba četveroznamenkasti pin kojeg ćete vi sami sebi odrediti i ova, ove tri stvari kada se, kada se povežu, vaša aplikacija se otvara. Idealno. Nema 12 riječi koje trebate zapisati, zapamtiti, čuvati u strahu hoće vam ih neko ukrasti. Nema 24 riječi. Nema straha od toga gdje ste zapisali. Hoće li neko to vidjeti? Hoćete li slučajno uslikati mobitelom pa će neko, pa ste pokupili neki virus na mobitel pa će baš zato jer ste taj virus skupili malver ili nešto neko pokupiti sve. Imate jednu karticu, možete naručiti još jednu u rezervu, a možete imati još jednu u rezervi. Znači vi možete imati tri kartice. E sad što se događa? Vas muči ovaj ovdje dio što ako izgubim mobitel, što ako aplikacija prestane raditi. To je jedno od najvažnijih pitanja i jedno od glavnih pitanja koje mi postavljate. E, što se onda događa u ovoj priči? Male vjerojatnost da će aplikacija prestati raditi, međutim vas to brine. Kriptovalute ne držite na aplikaciji, ako mislite da kriptovalute držite na aplikaciji, na ledgeru, na trust voletu onda se vratite unatrag, niste spremni za kripto svijet, vratite se edukaciji jer niste pohvatali osnove. Ako i dalje mislite da se kriptovalute drže na stiku, na voletu i tako dalje. To su sve sredstva, ledger je samo ključ s kojim vi idete do svojih kriptovaluta. Svaćate, trust wallet je isto samo ključ. Ovdje u ovoj priči za vaš ključ Potrebna je aplikacija, kartica koju prislonite na telefon i vaša četveroznamenkasta šifra koju ćete vi sami sebi odrediti. E sada, vas zanima ovo. Izgubio sam obitelj, pao mi je u more, obrisala se aplikacija, nestala aplikacija, aplikacija više ne postoji. Nema je više na, ajme majko imam dva bitcoina, a na Google više nema aplikacije. E ovako, ova ekipa je dala rješenje za ovo, ovo pitanje na način da vi imate open source aplikaciju na GitHubu. Što to znači? To znači da danas sutra ne daj Bože da se dogodi da se dogodi da su prestali raditi i Apple Store i, Google, i od Google Store, a vi ste usput izgubili mobitel, vrlo jednostavno. Dokopate ćete se bilo kakvog Android telefona, bilo kakav Android telefon ćete nabaviti, otićete na GitHub, tamo ćete upisati Tangem i skinut ćete si aplikaciju. Jer vas tamo čeka aplikacija. Možete je skinuti. Međutim, ajmo reći, nema je ni tamo više. Imate open source. Ova aplikacija je open source, što znači u tom nekom zamišljenom scenariju pale nuklearna bomba, živimo u vremenu kao u filmu Pobješnjali Max, je tako? Vi trebate samo naći nekoga prijatelja, poznanika, koga god, u tim najluđim scenarijima koje neko može zamisliti, ovaj, ko zna kodirati, pošto postoji open source, postoji normalna stvar, taj netko vam može uh, u jedan dan napraviti aplikaciju i vi opet možete pristupiti vašim tim kriptovalutama u tom nekom ludom scenariju kad je sve, cijeli svijet je sravnat, pogašene su aplikacije, Google, Apple, sve je propalo, međutim Open source bez ikakvih problema, sigurnost na prvom mjestu i nitko vam ne može uzeti vaše kriptovalute. Zašto mi se ova stvar sviđa? Iz vrlo jednostavnog razloga. Jako puno ljudi mi kaže leđer mi je kompliciran kako ću ovo, kako ću ono, što da prebacim. Ljudi žele jednostavno korištenje, žele u dva, tri klika da sve imaju i zato im je brutalna opcija da imaju aplikaciju preko koje mogu. Pazite ovo, vi na nekoj mjenjašnici kupite kriptovalute pa vam ta mjenjašnica uzima naknadu fi da bi te kriptovalute, ove mjenjašnica, sa mjenjašnice poslali na volet. Je li tako? uzimaju fi. Evo recimo GTO uzima 5% fi za ujednu jednu kriptovalutu koju pratimo u kripto istrazi. 5% i sad ti pošalji 1 milijon komada, moraš njima dati 50 tisuća komada. O, ovaj, ovaj novčanik, na njihovom voletu se mogu kupovati i prodavati kriptovalute direktno, možete plaćati sa Apple Pay, Google Pay ili sa karticom i podržavaju NFT-eve naravno i po tisuće kriptovaluta. Meni je priča brutalna. Besplatna poštarina, Kripto teme kod, ako unesete dobit ćete još 10% popust i na ovu cijenu ispod 40 dolara, tako da mislim da je jako dobra priča. Ova stvar ovdje koja vam je bila nepoznanica, nadam se da ste shvatili. Nema problema i da izgubite mobitel, skinete opet aplikaciju, imate svoju karticu, imate svoj kod sa te dvije stavke kad skinete aplikaciju opet pristupate svemu. Ako prestane postojati aplikacija, na GitHubu je open source, opet je možete skinuti ona ne može nikog ugasiti, vi je sami možete opet napraviti, jer je open source. Svaćate? Pišite mi ispod vaša pitanja, ako postoje bilo kakve e, nepoznanice, bilo što što vas još zanima u vezi ovoga, e, bit će mi drago da iskopam sve odgovore za vas, jer trebamo raditi na ovome, ne morate vi to uzeti sad, ni ovu, ni preko mene, ni bilo što, ali svi trebamo raditi na tome da svoje kriptovalute sklanjamo sa mjenjačnica i da ih držimo na sigurnom, jer sve dok su na mjenjašnicama, morate shvatiti, nisu vaše, samo su to neki tamo brojevi u oblaku. Da li ćete vi naručiti ovaj volet? preko linka u opisu ili neki drugi, to ipak na vama ispod 40 eura, zaista 40 dolara, zaista brutalna ponuda.